Pozdrav dragi pratitelji, da li ste znali da je cikorija, vodopija ili konjogriz biljka sa mnogim ljekovitim svojstvima? Ova zeljasta biljka jako je ljekovita i već se tisućama godina koristi kao prirodni lijek. Poznata je po tome što ublažava probavne probleme i sprječava žgaravicu. Pored toga, ova biljka smanjuje bolove od artritisa, dobro je za čišćenje organizma i sprječava bakterijske infekcije. Uspješno pojačat će imunološki sistem i smanjit će rizik od srčanih bolesti. Pored svega što smo rekli, ova biljka može poslužiti kao prirodni sedativ, može spriječiti pojavu bubrežnih kamenaca i pomoći kod gubitka viška kilograma. Nutritivne vrijednosti, jako je bogata nutritivnim spojevima, a može se izdvojiti vitamini i minerali. Osim njih u cikoriji pronalazimo cink, magnezij, mangan, kalcij, željezo, folnu kiselinu i kalij, a od vitamina najviše su zastupljeni vitamin A, B6, C, E i K. Listovi cikorije su grubo nazubljeni i podsjećaju na maslačak. U pazuhu listova ili na vrhu grana razvijaju se pojedinačne po cijeloj biljci cvjetne glavice svjetloplave boje. Po cvjetovima se najbolje prepoznaje. Cvijet cikorije ima svjetloplavu boju sa lijepo raspoređenim laticama. U narodu je poznata i kao konjogriz ili vodopija. Još od davnina koristi se kao hrana i kao lijek. Antički su narodi koristili ovu biljku kao salatu i povrće, dok su stari Germani od nje radili i pića. U narodnoj medicini ova biljka najviše se koristi za liječenje oboljenja jetre, za jačanje, za proljetno očišćenje organizma i kao pomoć pri probavljanju hrane. Efikasan je prirodni lijek koji snižava holesterol i masne tvari u krvi, smanjuje rizik od povezanih bolesti poput visokog krvnog pritiska, arteriosklerozi, infarkta i moždanog udara. U eteričnim listovima pronalazimo 7,7% suhe tvari, 0,4% bjelančevina, ugljikohidrata 4%, 2,9 mg vitamina C, vitamina A u tragovima i razne druge minerale. Zapadna narodna medicina koristi cikoriju za liječenje bolesti želuca i crijeva, protiv parazita u crijevima, za liječenje bolesti jetre, povećanje jetre i žutice, srca, gihta, kostobolje, reume i ubrzanog bila. Cikorija također preventira od raka. Ova istraživanja još uvijek traju, ali rezultati su pozitivni. Naime, postoje pokazatelji da je ekstrakt cikorije povezan sa smanjenjem rasta tumora. Rezultati ukazuju na to da cikorija dobro prevenira od raka zbog fruktana koji se u biljci nalazi. Ti fruktani imaju antitumorska svojstva i antioksidativna svojstva. Također, ova biljka može smanjiti bolove uzrokovane artritisom, pomaže kod mršavljenja, kod antioksiloznosti i stresa. Može se koristiti i u kulinarstvu. Salata od listova i korijena cikorije dobro će prijati, ali i poslužiti kao prirodni lijek za liječenje probavnih organa.